Boris Banović u svijetu mode prisutan je gotovo dva desetljeća. Većini Hrvata poznat je pod nadimkom Fashion Guru koji je dobio zahvaljujući komentarima na styling poznatih Hrvata. Moda je za Borisa već odavno postala više od posla, taj lifestyle živi svaki dan. Da li te još uvijek danas na ulici prozivaju i zovu Fashion Guru? O da, da, još uvijek sam Fashion Guru. On živi i dalje. Mislim da će me pokopat sa njim. Da, Fashion Guru je stvarno jedan lik... Okrećeš se kad te saziva guru? Kad nema nijednog drugog gurua nego osim mene. Pogotovo na cesti sa taj tren. Jel traže modne savjete? Traže još i dalje modne savjete. Jako puno radim baš u vezi tog savjetovanja. Ovaj diplomirani dizajner prije 10 godina imao je i vlastitu modnu liniju. Svojim je klijentima šivao po mjeri, a posljednje 4 godine uživa u novoj ljubavi, dizajniranju dioptrijskih i sunčanih naočala. Volim naočale, inače... Koliko naočala imaš doma? A tek sad koliko ih imam. Imam ih koliko hoćeš. Svaki dan druge, ovi u kvartu misle su se, evo, Banovića opet s novim naočalama. Proučavajući ponudu naočala na našem tržištu, Boris je shvatio koliko je uzbudljiv upravo taj spoj medicine i mode. Njegov modni izričaj je klasičan i pomalo retro, ali s trendovskim detaljima i modernim krojevima. A Borisa već odavno na svojem nosu nose i naši poznati Hrvati. Vole poznati. Evo ga tvoja kolegica Mija Kovačić, Nikolina Pišek, Seka Aleksić, Jelena Rozga, Mija Legović, budući da prodajem svoje naočale po Europi. Napravit ću liniju od trave. Znači, radim naočale od konoplje industrijske. Budući da je to veliki trend, inače, reciklirano, eko, sustainable fashion. Još prije nekoliko godina, kaže, ljudima je bilo nezamislivo nositi obične naočale, osim u slučaju velike dioptrije koja ti jednostavno ne dopušta da budeš bez njih. No odnedavno su dioptrijske naočale postale pravi hit, nezaobilazan modni trend za današnje generacije. Naočale su veliki hit u modnoj industriji i nose se bez stakla ili sa običnim prozirnim staklima, ali najčešće tinejdžeri sada i kao ti hipsteri ili ne znam kako bih nazvao više te sve nove generacije, oni nose naočale bez stakla, znači samo okvir. Ja sam već isto prije godinu dvije izbacio liniju nakita za naočale. Tako da to sve je ukomponirao onako jednu lijepu priču. Htjeli mi to ili ne, moda ima važnu ulogu u našim životima, a pandemija nas je itekako natjerala da razmislimo o tome što kupujemo. COVID-19 doprinio je svjesnijem ponašanju kupaca, pa tako požurio propast masovne proizvodnje te najavio doba održive mode. Ja gdje prodajem dosta je Njemačka, Danska, Belgija, Nizozemska. Oni u stvari uopće više ne kupuju velike brendove. Kupovanje odjeće kao što je kod nas i tih velikih brendova je u stvari samo odlika jednog malo siromaštva gdje ljudi žele pokazati da nešto imaju. Vjerujemo kako je došlo vrijeme za odmak od odjeće koja je izrađena za jedno nošenje, a ljudi su sve više skloniji brendovima koji imaju svrhu i koji čine dobro svijetu.